Maškare nam traju jako dugo ove godine, dakle sve do ožujka. Prilika je dakle da iskoristite svaki vikend i priliku da se maskirate. Možda stavite ili skinite maske i uživate. Dakle, borit ćemo se protiv zime, protiv depresije u veselom društvu. Na početku negdje sam već spomenula ples i važnost plesa za naše fizičko i mentalno zdravlje. Ples pomaže u borbi protiv depresije, povećava pokretljivost donjeg dijela leđa, posebno latinoamerički ples. Poboljšava ravnotežu tijela, smanjuje razinu kortizola, hormona stresa, pomaže u borbi protiv inkontinencije zbog aktiviranja mišićne zdjelice, također pomaže u borbi protiv pretilosti kao i sprečavanju pojave prekomjerne tjelesne težine. Osim toga, ples povećava fleksibilnost i opseg pokreta, oblikuje i učvršćuje tijelo i podiže naše samopouzdanje. Dakle, dragi moji, kad se loše osjećate, samo plešite. A upravo o plesu razgovarat ćemo i s našom današnjom gošom. S nama je Milena Matešić Lipošak, inače po struci kineziologinja, ali možemo reći umjetnica, plesačica i voditeljica Jezebel skupine, inače pleše tango i dobro zna što znači plesati i kako se čovjek osjeća kad pleše. Da, dobro večer. Ples je jedna od najiskonskijih i najprirodnijih aktivnosti za bilo koga, bilo koju uzrasnu kategoriju. I da li je to muško ili žensko, dijete, mama, tata, susjed, starac, zdrav, bolestan, ples je nešto što apsolutno trenutno djeluje. To je prvo što bi rekla o plesu. Osim toga, s druge strane, ples je i besplatna psihoterapija, jer se čovjek stvarno nužno počne opuštati, ne možeš ostati u grču, ljut, bijesan, dok ti muzika svira i dok ti radiš bilo koju vrstu koraka. Uopće ne pričamo o tipovima plesova. A zašto je to tako? Zato što ti u plesu zaista moraš biti u svom tijelu. Tijelo u plesu kaže sve o tebi, što god to značilo. I za mene to je jedan ogroman izazov cijeli život i znam da cijeli život i slušam muziku i plešem gdje god stignem, gdje god se pleše, ja plešem od prve do zadnje minute, eto to je moj život stvarno. I osobno sam počela govoriti već dugi niz godina da sam ja u stvari samo sirena koja je dobila mnoge plesačice za ovaj život. To mi je dovoljno. Da. Prilike u stvari reći, dakle, ja sam sad ovako navela malo što ples čini organizmu. No, prije svega u plesu smo svjesni svog tijela i dakle svoje kralježnice. Da, tako je. Primarno za ples je osvijestiti svoju kralježnicu, dakle tu svoju os, koja je veza između gore i dole, odnosno između neba i zemlje. Automatski, to znamo i po jogi, čim ti osvijestiš svoju kralježnicu, otvaraš slobodan kanal za strujanje energije. I ono što je po meni i način na koji ja inače radim prirodno, da onda ono što ti ne treba otpada. Pa samim tim i mršaviš, osjećaš se bolje i tako dalje. Za mene najvažnija točka ugode, znači uvijek ti mora biti ugodno i bez obzira što postoji i sportski plesovi i plesovi koji od tebe iziskuju jači angažman mišićni ili koordinacijski ili kakav god. Ples je, ali zaista uvijek ugodan. I za plesače kažu da su to jedini ljudi na svijetu koji se smiju bez razloga. I kako god pleše, ti ćeš ga odmah prepoznat po osmijehu. To su zaista stvarno primarno sretni ljudi. U plesu plešeš iz srca zaista. U srcu je sjedište tvoje duše. Iako je tu centar tvog težišta, ali po meni je to ipak srce. I također je razlika između plesova koje ti plešeš sam, dakle kao jazz dance ili nekakve solo forme, i društvenih plesova. Tu već imaš komunikaciju s partnerom, ali to mi je malo još uvijek onako sa strane. Voditeljice su grupe Jezebel. Sad kad kažem Jezebel, onda će mnogi pitati što je sa to i što je su biti kroz takav vid plesa, dakle, kreativnosti evo može dati. Jezebel je isključivo moja kreacija. Ime mi je tako palo na pamet kao i sve u životu. Ja sam kroz to odlučila cijelo svoje životno iskustvo i znanje o čovjeku, o kretanju, o tijelu, o fizici, dakle kompletno moje cjeloživotno iskustvo primijeniti kroz ples.
Dakle, to je jedno moje znanje koje ja primjenjujem kroz plesni pokret. Osnova jazzibela je primarno forma baleta, forma jazz dansa, izolacija iz S faktora i trbušnog plesa, koje se i ovako i onako koriste u mnogim drugim plesnim formama, na primjer u hip-hopu i tako dalje, ali je, kažem, primarno osvještavanje tvog vlastitog tijela koje to može raditi. Ti da radiš i ovo, držiš ritam, to je tebi ples. Poanta je u tvom unutarnjem osjećaju plesa, u slušanju muzike i moje cure na vježbe dolaze svaki put sa sve većim osmihom i svaki put sa sve većim iščekivanjem i razrogačenim očima što li će se danas desiti. Dakle, to mi je apsolutno dovoljno povratna informacija da sam osobno na pravom putu. Uh-huh. Ples je već i dokazano i kod nekih oboljenja koliko pozitivno utječe, dakle, na organizam. Možemo li evo spomenuti na neke? Pa ja ne volim, kako bih rekla, ne volim anomalije. To je uvjetno rečeno bolest. Anomalija to je tvoja neosviještenost ili na područje tijela, ili na tvoju emociju, ili na neko tvoje stanje. Dakle, to se sve može riješiti tako da ti uopće ne čačkaš direktno po tome. Dakle, ti ne moraš ni znati ni šta, ni kako, ni zašto. Ali samim tim osvještavanjem svoga tijela, ja tvrdim ponovo, jednostavno istiskuješ ono što ti ne pripada. Ne pripada ti loše emocija, ne pripada ti nikakva napetost, ništa ti ne pripada. I imam jedno par stvarno polaznica koje su isto takvih stvari svjesne, koje mi daju povratnu informaciju i mi najnormalnije razgovaramo sa tim tijelom. Vidi ovo, ne, nisi ti kriv, kriv si ti, a daj malo mrdni ili tako dalje. Dakle, kod mene se događaju zaista čudesne stvari u tom smislu. I ja svima dozvoljavam, ako tebi ono što sam ti dala za zadatak ne odgovara iz nekog razloga ili ti tijelo ne da, pa pusti tijelo da ti kaže kako će njemu biti lakše, pa ćeš ti doći do te forme. Apsolutno je jedna sloboda jako važna u cijelom tom procesu. Naravno, ja kao voditelj imam stvari pod kontrolom, uvjetno rečeno. Sve to meni jasno šta se događa ili odvija. Ali ja sam to tako osmislila da tijelo to samo sve odradi. Samo kroz naše osvještavanje i korištenje jednostavno tog aparata kojeg si dobio. Našla sam jednu lijepu rečenicu. Danas je ples tjelesna aktivnost, zabava ili umjetnički koncept. Kroz umjetnost, ali i kroz prepuštanje, ples je i danas je oblik povezivanja sa samim sobom. Tako je. To, stalno se vraćamo na to. Dobar plesač, pa makar bio i vrhunski, on zaista mora biti svjestan svoga tijela. On stvarno, vrhunski baletani, vrhunski, bilo koji vrhunski plesač je apsolutno od vrha svoje glave pa do vrškova prstiju na nogama apsolutno svjestan svake stanice, svakog mišića, kosti, položaja, zgloba, svega. Ti zaista moraš biti svjestan svega. A da ne pričam o tome da se tebi i u moždanom smislu otvaraju ventilići i rupice, jer ti trebaš koordinirati dva para ruku i nogu, koljeno, zglob, mišićić, ovaj mišić, a vidi ovaj se pobunio. Ti imaš pa najmanje 100 stvari istovremeno na koje trebaš misliti i onda ih jednostavno pusti da kao ne misliš na njih. Tako da ples je zapravo otkriće bez granica. Nema kraja tim otkrivanjima. Znamo, evo, nekako, barem ovako imam dojam, da nekakve plesne skupine se sve otvaraju onako za najmlađe, za one školske uzraste. Što je sa ovim koji su već malo u kojoj, dakle, godini požele se možda na ovaj način i rekreirati, ali ne samo u tom tijelesnom, nego i mentalnom smislu? Te neka dođu gospođe kod mene. Odmah ću se reklamirati. Ali to je dvosjekli mač, zato što plesne skupine jednostavno imaju problem sa preživljavanjem. To je igra na sigurno. Ja njih ne osuđujem s jedne strane, niti niko od nas nema pravo, jer oni zaista moraju preživjeti. I oni moraju ići na masovnost. To je prva stvar. Druga stvar je, s druge strane, ni za te najmlađe nema baš niti previše drugih nekakvih aktivnosti. Ne žele svi ići u sport. Pa ko želi plesa, pa nek dođu plesati. To je aktivnost koju ti možeš sa 30 ljudi, djece ili bilo kakve vrste članova, možeš provoditi s jednim voditeljem u isto vrijeme na istom mjestu i to je prednost te situacije. S druge strane, odrasli ljudi su zaposleni, rade u nenormalnim smjenama. Neko radi ujutro, neko popodne, neko radi u međuvremenu. Tako da je u tom kontekstu jednako tako teško održavati nekakvu plesnu grupu za odrasle ili skupinu ili tako dalje.
Međutim, mislim da se zadnjih par godina događa trend da ljudi zaista žele izaći i raditi nešto što oni vole, i za mnoge žene je upravo ples otkriće, i ako su počele nekako, na neki način ipak i požele ustrajati. Znači, tu su po meni ipak više tehnički problemi nego sad to neka vrsta ideje da možda neko nije spreman ili ne želi ili šta ja znam. Mi jednostavno živimo i radimo. To je tako. S obzirom sam najavila kao, dakle, po struci kineziologinju, dakle, to bi rekli onda sportski, taj nekakav dio sportom vezana. Kad je krenula ta ljubav prema plesu i s kojim plesovima ste se, evo, do sada susreli i s kojim se trenutno bavite? Ja sam na svom usavršavanju. Da, ja sam plesala zaista sve. Počela sam u vrtiću sa šapicem iz Eko Daju Kostimiću, onda sam nastavila sa borbenim Jugoslavijo i Titu i Partija i Tito, sve sam to ja odmah počela zapravo na neki način istraživati na sebi kako to sve djeluje na mene. Plesali smo folklor obavezno, te istarske nekakve tanana tanana. Nastavila sam na fakultetu uživati i bila sam oduševljena. Isto smo jednako tako prošli sve folklorne dijelove Jugoslavije. Mi smo još onda bili u Jugoslaviji. Nastavili smo sa društvenim plesovima. Dva puta sam plesnu školu završila kao partnerica nekome. Ali ja sam cijelo vrijeme zaista promatrala to plesno djelovanje na mene. Mene je ples mnogo puta u životu čak i spasio u izvjesnim trenucima kad su bile situacije gdje mi nije preostalo ništa drugo nego jednostavno plesa da bi preživjela u nekakvom tipa društvu ili šta ja znam. A zanimljivo mi je da sam u srednjoj školi na taj način rješavala i frustracije koje bi čovjek donio iz škole, naravno doma. Svaki đak donese frustraciju sa školom. Ja bi pustila kosu do kraja, hair je bio aktualan i divljala po sobi. Mama bi otvorila vrata. O, dobro, u redu je, nešto se događa, nećemo je dirat. Tako da je ples nešto na čemu ja stvarno intenzivno radim cijeli život. U jednom periodu sam u Klara Jet Setu bila u naprednoj grupi tih društvenih plesova, znači to sam sve prošla, odradila, standardne latinom i tako. A nekakva ljubav sada je prema tangu? Tango sam ja sama pustila kad odrastem, jer tango je nešto što iznosi emociju, nekakvo životno iskustvo. Tango je jedan dijalog između partnera. I ja sam, tango smo mi učili na fakultetu kao sportski tango. Ali ja sam ga pustila u tom odnosu, već rekla tango ću tamo negdje, kad budem velika. I zato što je to malo kao, ipak je malo neki ozbiljni dijalog između dvoje ljudi koji su nešto u životu prošli. Tango je malo drama ples. Uh-huh. Tako da to mi se sad sviđa, i u tom smislu sam zamolila, natjerala muža prije 2 godine da isto tako krene plesati. Jer u mom najbolje svijetu je uključiti partnera kako bi imali s kim plesati. Tako. Između ostalih stvari, da. I sad mi to imamo jedan tango dijalog u životu. To više, nemamo bračnih svađa, imamo tango. A balet, kad je balet ušao u vaš život? Balet je ušao u moj život kad je Barbara imala 5 godina. Odnosno, ušao je moj život kad sam kupila Maju u baletnoj školi i iz nje tamo u svojoj sobi doma plesala. Kad je Barbara kćer imala 5 godina, to je sad točno prije 20 godina, u klub je došla balerina Oksana, naša Brandi Bura, poznata riječka, moja sestra po duši. Ušla je u dvoranu gimnastičku i držala je, 4 curice su bile, držala im je balet, one su imale 5 godina, ja sam stala kraj piritke i rekla mogu li ja s njima. Oksana je rekla može, i ja sam plesala balet. Od onda do dana današnjeg ja kod Oksane vježbam balet. Dakle, s koliko godina ste krenuli? To je bilo prije 20 godina, to je bilo, imala sam 30. Dakle, nikad nije kasno. Nikad nije kasno, ali puno godina poslije pitala sam Oksanu što si ti mislila o meni tada. Ona rekla ništa, ja sam samo vidjela čežnju u tvojim očima, i ako bi ja tebi rekla ne, imala sam očija da ćeš umrijeti na licu mjesta. I tako je nekako i bilo. I tako je to sve nekako krenulo, i to moje svjesno istraživanje djelovanja različitih stilova plesnih, muzike na mene je nekako tako krenuo u tim 30-ima. Onda sam imala privatne učitelje hip-hopa, modern dance-a, jazz dance-a i tako, i kad sam shvatila da to je to,
sam počela intenzivno razmišljati o svojoj kreaciji, svojim varijantama kako bi ja to provela u djelo kao voditelj. Jedino sam imala problem s tim da nisam završila nikakvu ja osobno plesnu, certificiranu školu, instituciju, akademiju i sebi nisam dala dozvolu da ja znam. Međutim, kad sam ja počela raditi, ja sam stvarno shvatila, ok, deci, to je, stvarno to znaš. Ide. Stvarno znaš. Ali ono što je najvažnije, se čovjek pritom dobro osjeća, da se zabavlja, da je veseli, da ga to ispunjuje, tako. Pa onda svi oni koji dođu k vama, to je Demetrin Zeleni kutak, je tako, tu u centru grada, će barem ja mali taj komadić ponijeti sa sobom sa svakoga sata. Hvala lijepo. Možemo samo poručiti, dakle, ples je život, život je ples. Ljubav. Ljubav, čista ljubav izlazi iz tebe kad plešeš i to je sve. Dakle, preporuka u svakom danu, nađite trenutak kada ćete se dokuhaš. Malo rekreirati i zaplesati. Hvala lijepo na gostovanju.